Jedno pitanje, malo duži pitanje, opet pitanje, mi dosta puta postavimo pitanje uz konstataciju. A to je, da li treba čovjek kada kupi stan da zakolji kurban kao što treba da zakolji kurban kada napravi kuću. Vidite, znači, izgradili smo propis, a taj propis u osnovi nije takav. Ne postoji nešto u islamu što obavezuje čovjeka da zakolji kurban nakon što završi kuću. Samim tim ne postoji nikakva obaveza, čovjek kupio stan, da mu kajmo? e sad kupio si stan i u svim tim svojim belajima, sad još nam moraš zaklati jedan kurban, a on jadnik oči iz kolaču, ne zna šta će, e, kraj s krajem steži, kako će isplat rate i još mi sam trebaš jedan kurban zaklati. Ne postoji ništa što obavezuje čovjeka svakako, ako je čovjek imućan i može kao vid zahvali Allahu da pozove prijatelj, mora to biti kurban, da ih pozove na večer, da ih pozove na ručak, da im spremi neke kolače, da ih počasti da kaže eto elhamdulillah, Allah nam je olakšao, kupili smo kuću, napravili smo kuću, kupili smo stan, pa eto da vas okupimo, da uputimo svi zajedno dovo Allahu za nas i za beričet, sve to u redu, ali ništa obavezujući. Ništa obavezujući. Pa nije obaveza zaklati kurban nakon što se završi kuća, niti je obaveza da se kurban zakoji nakon što se kupi stan. Ako insan hoće kao vid zahvalnosti Allahu te varko je ta'ala da okupi svoje prijatelje, poznanike, rodbinu, oca, majku, čisto da kaže evo želimo da vas počastimo, da uputimo do ovo da zavalimo Allahu što nam to olakšao, sve je u redu. Ali ništa kao vid obavezi.